U multifunkcionalnom centru u gradu Čazmi gradonačelnik Dinko Pirak je održao prijem za predstavnike streljačkog društva Čazma Trans Čazma te mažoretkinje grada Čazme, kako bi im čestitao na nedavno postignutim uspjesima. Pa uvijek se ponosimo uspjehom čazmanaca, bilo da je to na kojem polju, ali danas govorimo o uspjehu sportaša. Evo, naši strelci čazmanski na državnom prvenstvu osvojili su odličija kojima se ponosimo. Imamo prvaka u pušci 7-9, dakle prvo mjesto, imamo treće mjesto u disciplini 7-62 papovka i ekipno drugo mjesto. Dakle, evo, to su rezultati koji stvarno imaju diku nas čazmanaca sa strelcima gdje uvijek osvajaju dobre rezultate. Imamo i mažoretkinje čazmanske koje su također bile na svjetskom prvenstvu i isto su donijele zlatno i brončano odličje i evo imamo prijem za njih. Čestitam jednima i drugima na uspjehu i zahvaljujem na promociji našeg grada. Ma gdje oni se takmiče. Od 22. do 25. rujna u Košarkaškom centru Dražen Petrović u Zagrebu održano je četvrto svjetsko prvenstvo mažoretkinja u organizaciji Saveza mažoretkinja i pompon timova Hrvatske i Svjetske mažoret federacije. Čazmanske mažoretkinje su se natjecale u 6 kategorija u 2 dobna uzrasta, kadetkinje i juniorke, te su predstavile svoj tim, grad, županiju i ponovno donijele Čazmi sjajna odličja. Svjetsko zlato i broncu osvojile su kadetkinje, a diplome za četvrto i peto mjesto osvojile su juniorke. Uz to su ostvarile i 2 top 10 rezultata u kadetskim kategorijama štapa i pompona. Mama mi je prvo rekla da se dama mažoretkinje kad se osnovale prije 4 godine. Onda sam se odlučila, prvo volila sam jako plesat, htjela sam se upisati, dok sam se upisala došla sam na probni trening, da, tak nekak, pa mi se svidjelo, pa sam onda nastavila dalje. Imamo 2 sa europskog, srebro i broncu, i imamo 2 sa svjetskog prvenstva, zlato i broncu. Na svjetskom prvenstvu bila su nekoliko timova sa 3 kontinenta, Europe, Azije i Afrike. Jako smo ponosne na to što smo ostvarile tako velike rezultate. Treninze su jednom tjedno, možda nekad i jednom u 2 tjedna, ako se uglavnom jednom tjedno su treninzi, pa da, naporno je, ali mora tako biti. Streljačko društvo je 24. i 25. rujna nastupilo u Osijeku na prvenstvu Republike Hrvatske u gađanju puškom velikog kalibra PAP 7.62 i 7.9. Naše društvo postoji već 70 godina, tradiciju imamo, ali smo se preregistrirali bilo prije budućnost, pa smo sada Čazma Trans, ali vučemo korijene 70 godina unazad. Društvo postoji, ima 2 strelička društva u Čazmi, ima ostalo jedno matično društvo Budućnost. Imamo mlade kadrove, imamo svih kategorija. Znači, društvo nastupa na svim kategorijama od lige pištolj, veliki kalibar, papovka, karabin, mali kalibar, zračna streljana, znači u zračnom stakviće naši mlađi kadrovi natjecaju se u zračnoj kategoriji. Evo, sad smo ostvarili uspjeh, ali nije to prvi put. Mi svaku godinu imamo ili državnog prvaka pojedinačno, ili ekipa nam je visoko pozicionirana prvo, drugo, treće mjesto na državnoj razini. Spomenimo kako su mažoretkinje grada Čazme, kao i streljačko društvo Čazmantrans, od grada Čazme na prijemu primili novčane nagrade za postignute iznimne uspjehe.